Poštovani gledatelji, dobra vam večer u dnevniku kanala RI u kojem večeras donosimo. Potres magnitude 4,8 prema Richteru zatresao nas je u 10 sati i 47 minuta. Hrvatska seizmološka služba zabilježila je jak potres s epicentrom kod Bašćanske Drage na Krku. Nema žrtava, nema nekih većih oštećenja, nešto je dimnjaka palo, nešto napuklina ima. Naravno su se ljudi zabrinuli, djeca su napustila škole i izašla vani. Potres je iznenadio i županijske vijećnike. Župane, zastresli ste dvoranu. Šta je bilo? Potres. Na sjednici u Opatiji županijski vijećnici podržali su financiranje dogradnje i rekonstrukcije Doma zdravlja u Opatiji. U brodogradilištu Viktor Lenac prezentiran novi sustav podizanja topline morskom vodom. Mi ćemo ovdje uštediti 60% energije u odnosu na elektrogrijanje. Ribarnicu su danas ponovo preplavile srdele i inćuni, omiljena riba Riječana. Naravno da sam dočekali jedva. Evo vidite koliko ribe ima. Rijeka nakon tri pobjede u nizu odlazi u goste susjedima na ljestvici Lokomotivi. Da očekujem jednu otvorenu utakmicu sa nadigravanjem. Vrijeme sutra djelomice sunčano uz povećanu naoblaku te vrlo malu mogućnost za poneku kap kiše. Potres magnitude 4,8 prema Richteru zatresao nas je u 10 sati i 47 minuta. Hrvatska seizmološka služba zabilježila je jak potres s epicentrom kod Bašćanske Drage na Krku. Potres se osjetio diljem Hrvatskog primorja. Tlo podrhtava gotovo cijeli dan. Na Krku ima manjih šteta, a djeca su u nekim mjestima napustila škole. Nastave neće biti ni sutra u osnovnoj školi Fran Krsto Frankopan u Krku i ostalim područjima. Kvarner se jutro stresao. U 10 sati i 47 minuta zabilježen je potres magnitude 4,8 po Richteru. Navodno je bio dubinski potres po informacijama ovih seizmologa, tako da se nije toliko reflektirao u površinskom dijelu. I to je ono što mogu reći. Mnogi su se interesirali, uključivo premijera, ako što treba da se javimo. Međutim, ja se nadam da se ovo neće ponoviti. Brojne građane potres je dobro prestrašio. Ja i moja familija smo jutros sjedili za stolom, pili smo kavu i osjetili smo, u stvari čuli smo da ide potres i mislili smo, ma ajde, sekundu, dve proiće. Međutim, to je trajalo, nama se to činila vječnost, svi smo brzo istrčali van i bilo je baš neugodno, užasno je bilo. Delali smo tu, ja i stari, delali smo evo gore na terasi, slagali pločice i ništa, osjetili smo, zatreslo je dobri 5 sekundi. Malo smo dignuli glavu, pogledali, ovo je bilo gadno, gledali di ćemo skočiti, ali evo, preživjeli smo. Epicentar potresa bio je u Dragi Bašćanskoj. Na sreću većih šteta nije bilo. Ukupno je do 15 sati zabilježeno još 20 manjih potresa. Ja sam bila u kuhinji, taman sam radila kremšnite. I odjedanput su mi se počele tako noge trest i počelo je zujat, ali to si mogo brojat koliko je to dugo trajalo. Bome sam se prestrašila. Mi smo bili u kući, kavu smo pili, bila je jedna susjeda kod nas i onda smo bili za stolom, sjedili i počelo je to dunjat. Počelo je dunjat i ona je napravila uzbunu. Bismo vanka, bismo vanka, potres, potres, potres i skočili smo vanka. Tu kad smo došli vanka, to je stalo. Kako i odrasle, potres je naravno prestrašio i djecu. Brojne škole ubrzo su nakon potresa evakuirane. Bio sam u područnoj školi Punat za vrijeme velikog odmora. U jednom trenutku začeo se potres, zidovi su se počeli trest, stakla su počela vibrirat i mi smo u tom trenutku evakuirali sve učenike i sve djelatnike izvan škole. Nakon što je potres završio, učitelji su se vratili u škole kako bi donijeli van stvari koje su ostale učenicima. Nema većih šteta, osim što je u Puntu su na nekoliko mjesta popucali zidovi i su tako u područnoj školi Vrbnik. Nakon kraćeg pregleda nađene su i pukotine u osnovnoj školi Krk. Mi smo pozvali autobuse, djeca su poslana kući radi sigurnosti jer evo nismo bili sigurni je li pametno vratiti djecu u zgrade škole. I djelatnici brojnih tvrtki napustili su srećom samo nakratko svoja radna mjesta. Mi koji smo bili u upravnoj zgradi smo u jednom kratkom roku napustili smo objekt. Evo, na svu sreću nije bilo ništa strašno. Evo, nadamo se da će to tako i ostati. Nismo zabilježili nikakvu materijalnu štetu.
Iako u Ponikvama nije bilo materijalne štete, u kućanstvima to nije bio slučaj. Krčki su vatrogasci imali nekoliko dojava. Dojava što se tiče, imali smo jedan požar kuće u mjesto Punat. Znači, zbog potresa je došlo do pada električne grijalice vode na perilicu rublja i došlo je do kratkog spoja gdje je izbio požar. Uspjeli smo to relativno brzo riješiti. Nije bila neka prevelika materijalna šteta, odnosno nije se proširilo dalje od kupaonice. Nažalost, tu nije bio kraj intervencijama. Da je došlo do urušavanja nekolicine dimnjaka u mjestu Draga Baška, ali uglavnom se radi o objektima starije gradnje, ali evo, na sreću, u svemu tome nema ozlijeđenih osoba. Dom Crvenog križa u Puntu, kao i zgrada gdje se nalazi turistička zajednica u tom mjestu, su sudeći prema prvim informacijama najgore prošli u potresu, a potres se osjetio na cijelom Kvarneru. Gdje ste vi bili u tom momentu? Doma u dnevnom boravku. Znači, regali stakleni se tresli i to par sekundi, ni to dugo trajalo, ali bilo ozbiljno. Bila sam kod kuće i spremala sam se u kupatilu za van izaći. I bila je jako se čula tutnjava i počelo je u kupaoni se počelo tresti ona, od kade ona ista. I stali smo i gledamo šta je, jel potres, jel nešto, i onda smo svi izletili van, jako smo se prestrašili i to je bilo to. Bilo je dosta onako malo stresno. Nije dugo trajalo, sva sreća. Izašla sam van. Dosta panično. Nije bilo panična reakcija, nego onako, baš sam se prestrašila. Bila sam u krevetu i osjećala sam onako da se treslo. Baš jedno. I sad sam čekala dok će to trajati. I onda sam, kad je to prestalo, digla sam se i išla sam van. Štete se zbrajaju. Srećom, posla su danas imali samo vatrogasci, a ne i prva pomoć. Zbog sigurnosti djece i pregleda oštećenja, sutra nema nastave u osnovnoj školi Fran Krsto Frankopan na Krku te područnim školama. Potres se dogodio za vrijeme trajanja županijske sjednice, ali to vijećnike nije omelo u radu. Jedna od glavnih tema bila je analiza gospodarstva u Primorsko-goranskoj županiji. Vijećnici su većinom glasova prihvatili program mjera za razvoj poduzetništva do 2025. godine, te sufinanciranje dogradnje i rekonstrukciju Doma zdravlja u Opatiji. Potres je iznenadio županijske vijećnike na sjednici u Opatiji. Župane, zastresli ste dvoranu. Šta je bilo? Potres. Ne znam kakav ugođaj imate, da li da eventualno izađemo van, ali mislim da nema potrebe. Da. Ove zgrade su pretpostavljam građene protupotresno. Međutim, nije ih home u radu. Izvješće o stanju gospodarstva u Primorsko-goranskoj županiji otvorilo je sjednicu županijske skupštine. Ono što bi istaknuo je rast broja otvorenih obrta i tvrtki. Čak 93% pravnih subjekata i obrta su mikropoduzetnici. To je ono malo žilavo gospodarstvo koje je vrlo brzo prilagodljivo tržištu i uvjetima i po meni daje veliki doprinos i razvoj jednog poduzetništva cijele županije. Primorsko-goranska županija ubraja se u ekonomski najrazvijenije županije u Hrvatskoj. Po predstavljenoj analizi, poduzetnici u Primorsko-goranskoj županiji u 2021. godini ostvarili su 45,9 milijardi kuna prihoda. Politika se ne bi trebala miješati previše u gospodarstvo, ali da, trebala bi stvoriti uvjete. Uvjete. Što su to uvjeti? Stvoriti takve uvjete da je gospodarstvenicima puno lakše raditi. Stvoriti industrijske zone, stvoriti poticaje koje jesu. Međutim, poticaji su po ovim brojevima koje smo čuli, oni jesu dobri, međutim, to su premali iznosi. Nakon izlaganja uslijedila je rasprava. Mi smo nekada bili na 185% BDP-a Republike Hrvatske, sad smo vidjeti ono što je jučer objavljeno u Novom listu, sad smo na 107. Nekada 95. Molim vas, nemojte skupa. Ne. Tako točno, mislim da piše 95. Sa prvog mjesta 95. pali smo na 5. od 2021. Ali bi bilo potrebno da županija potiče razvoj i rad poslovnih zona. Jer poslovne zone su te koje pokreću poduzetništvo i gospodarstvo. Prije nekih 10 godina, a možda i više, u našoj županiji su postojali takvi
takvi programi, no u praksi ja ih sad trenutno ne vidim. U pravilu odumire neka proizvodna industrija, znači zadnji primjer je ono, teška situacija u 3. maju, mljekarska industrija se gasi. Ono što nam ostaje, što preuzima primat u našoj strukturi gospodarstva, to su trgovina, građevina i turizam. Ovo vam je novi list od jučer, ne znam ako vidite pročitati, PGŽ pretekao Istarsku županiju po visini BDP-a. Nikako da to neko spomene danas. To su podaci za 2020. godinu. Postoji razlog zašto je tome tako, ali to govori o tome, Boris, pazite, Luster, to govori o tome, gospodine potpredsjedniče, to govori o tome da je naše gospodarstvo bilo žilavije od, na primjer, Istarskog, koji je više orijentirano prema turizmu. Izvješće o stanju gospodarstva je prihvaćeno kao i prijedlog mjera za razvoj poduzetništva Primorsko-goranske županije od 2022. do 2025. godine. Prihvaćena je odluka o dogradnji i rekonstrukciji doma zdravlja u Opatiji. Radovi procijenjeni na oko 4,1 milijuna eura planirani su početkom 2024. godine. A na početku županijske sjednice održan je aktualni sat. Izgradnja doma za starije osobe u Klani te zdravstvenog centra Rujevica neke su od tema. Projekt izgradnje doma za starije osobe u Klani bila jedna od tema aktualnog sata županijske skupštine. Mene zanima u kojoj fazi projekt doma za starije u Klani, te s obzirom na veliku vrijednost projekta, da li se isti planira financirati sredstvima Europske unije? Sada smo u fazi da ćemo ići na idejni projekt. Poslije ćemo normalno biti pametniji kad vidimo u 4 faze. Znači, u prvoj fazi bi najprije išli stavljati objekt broj 2. Njega bi išli raditi. Tu bi negdje smješteni kapacitet bio 88 do 100. A kasnije bi, kako budu se otvarale mogućnosti vezano za sredstva iz EU fondova, bi dalje širili sljedeću fazu. Nezavisni vijećnik Davor Štimac upozorio je kako trenutni kapaciteti domova za starije osobe u Primorsko-goranskoj županiji nisu dovoljni. Da li postoji mogućnost da županija na neki način sufinancira boravak ljudi u domovima drugih osnivača? Za sada ne razmišljamo o sufinanciranju domova drugih osnivača, ali razmišljamo i počeli smo sufinancirati već različite dnevne boravke. Znači, evo, konkretno sada već na Biskupiji sufinanciramo dnevni boravak za osobe sa Alzheimerom. Druga važna tema aktualnog sata bio je projekt izgradnje zdravstvenog centra Rujevica Zapad. Zanima me koja je daljnja planirana dinamika samog projekta. Na Rujevici preko puta Špara da su počeli građevinski radovi, odnosno radovi iskopa na tom projektu. Trenutno smo u fazi čišćenja onog površinskog sloja zemlje i odvožnje smeća. Mi smo trenutačno u fazi zajedno sa HGSS-om raspisivanja nove javne nabave za sljedeći period. Dakle, to je ono što je već budžetirano u našem proračunu, 10 milijuna kuna za izgradnju prometnice, interne prometnice i zgrade HGSS-a. U nastavku školstvo, vijećnica Morena Lekan Štiglić dotaknula se teme besplatnih obroka u školama. Prevalentno su to još uvijek pekarski i gotovi obroci, dok s druge strane imamo svijetli primjer škole u Lovranu sa švedskim stolom. Pa moje pitanje je da li županija kako planira umanjiti te nejednakosti i razlike između tih određenih škola. Osnovna škola Viktora Cara Emina je jedan od primjera koji je izašao u javnost. Mi imamo takvih primjera u našoj županiji poprilično. Ravnatelji se iznimno trude. Primorsko-goranska županija će uskoro raspisati natječaj za odabir brodara koji bi vozio na županijskoj brodskoj liniji Baška-Lopar-Baška. Linija bi trebala krenuti početkom iduće godine. U brodogradilištu Viktor Lenac prezentiran je novi sustav podizanja topline morskom vodom. Time će se postići znatno bolja energetska učinkovitost, te će se smanjiti troškovi i emisija CO2. Uspješna projektna prijava za program energije i klimatske promjene rezultirala je 8. srpnja 2022. potpisom ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava između brodogradilišta Viktor Lenac i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Razlog je novi sustav dizalice topline s morskom vodom. Taj dio koji je u dijelu stare Martinšnice, dio brodogradilišta, koji sad koristi elektrokotlove,
za grijanje i dizalicu topline na tehnološku vodu. Novim, znači korištenjem, dogradnjom dizalice topline na morsku vodu, mi ćemo ovdje uštediti 60% energije u odnosu na elektrogrijanje. Brodogradilište Viktor Lenac u svom procesu koristi značajne količine energije, a uskoro će biti prvo brodogradilište u Hrvatskoj koje će koristiti sustav dizanja topline koristeći kao medij morsku vodu. Mislim da je to barem ovdje negdje u našim okruženjima ili u djelatnostima poput Viktora Lenca jedan od pionira učinkovitosti energetske, klimatske neovisnosti i vjerujem da je ovo samo prvi projekt u nizu drugih koje ćemo isto tako uspjeti uspješno realizirati i uz pomoć naših svih dionika i našeg okruženja u kojem radimo. Projekt je započeo u lipnju prošle godine, a krajnji rok kada bi nove dizalice topline trebale zaživjeti je 31. ožujak 2024. godine. Ugovoren je administrator za vođenje projekta, promidžba i vidljivost i sad se odvijaju faze projekta. Sad sam konkretno isto u natječaju za tehničku dokumentaciju. Tako da projekt ide svojim tijekom i za sad nema nikakvih problema. Novim sustavom dizanja topline morskom vodom postiže se znatno bolja energetska učinkovitost, smanjit će se pogonski i troškovi grijanja te emisija CO2. Bilo frigana, u marinadi ili na lešo. Plava bi se riba prema preporukama nutricionista trebala barem jednom tjedno naći na tanjuru. A danas se napokon vratila u ribarnice. Završen je lovostaj na plavu ribu. Na radost kupaca i ribara lovostaj na sitnu plavu ribu koji je počeo još uoči Badnjaka je završen. Danas je prvi dan, znači oni su dobili izlazak sinoć od pola noći i nešto malo se ulovilo. Nema puno ribe, ali svako ima nešto malo, a i malo je i ljudi, tako da, ali sutra će biti vjerojatno dan de. Danas je ovako miješana inćun, sardela i to uzimaju. Nema još neki izbor veliki plave ribe, ali danas je prvi dan. Iako je možda bilo manje kupaca od očekivanog, oni najveći ljubitelji ribe današnje su jutro proveli na ribarnici. Jesam, jer inače volim ribu više nego bilo koje meso. Pogotovo plavu, sardelicu i žmulj vina i ručak super. Koliko često jedete ribu? Najmanje kad je sada dva puta tjedno, a čak i tri. Jer volim nekad je i doradim što ostane, malo na salatu, izmiksan i to je super. Bolje nego bilo koja salama ili drugo nešto. Naravno da sam dočekali jedva. Evo vidite koliko ribe ima. Pa da, dosta često budem tu na ribarni, tako da ako ne skoro svaki dan, svaki drugi sigurno. Najbolje standardno prolaze srdelice, ali i inčuni s obzirom da nemaju ljuske pa ih nije potrebno čistiti. Se tiče osim friganja, inčun možete lešat, možete ga filetirat pa ga pohat na pariški, a možete i kao što sam neki dan čula, jedna stara ričeta slasto sa visa, oprostite, znači napravi se šugo od pomidori i srdele se nutra malo zakrčkaju, to da je jako dobro. A ja se spremam to probati. Frigat, marinada, lešo, brodet, kako ko je raspoložen. Pa većinom šampijera, orada, brancin, ako ne onda ili srdele ili inčuni. Inčune. Kupce očekivano najviše zanima cijena ribe koja je nešto veća od one na koju smo navikli. Se još da 5 eura, još da je skupo. Sve je skupo. Ne samo riba. Odnosno, ja mislim da smo mi zadnji poskupili. Jer mi smo držali prije do Badnjaka su cijene bile klasika. Cijena je okej. Okay. Što imamo za to? Ako sad sam popio sa ovim prijateljom kafe, pa 30 kuna kilo ribe i to je to. Mi smo još ispustili cijene kod nas na ovom štandu je najjeftinija plava ribica na placi. Friška i jeftina. Plava bi se riba prema riječima nutricionista trebala barem jednom tjedno naći na tanjuru s obzirom da donosi mnoge dobrobiti za zdravlje, a ujedno je i odličnog okusa.
Nisam dobila kaznenu prijavu, nije me kontaktirao nitko iz riječke policije, a prema mojim informacijama policija nije niti objavila ime osobe kojoj je upućena kaznena prijava, pa ne razumijem zašto se barata mojim imenom, rekla je predsjednica Sindikata zdravstva Hrvatske Radmila Čahut-Jurišić na današnjoj konferenciji za novinare. Riječka policija u suradnji sa Županijskim državnim odvjetništvom u Rijeci podnijela je kaznenu prijavu protiv 70-godišnjakinje koja se tereti da je kao ovlaštena osoba u jednoj zdravstvenoj ustanovi oštetila udružene djelatnike za 8.100 eura. Neslužbeno riječ je o predsjednici Sindikata zdravstva Hrvatske. Baratat sa mojim imenom i prezimenom možete onda kad to policija objavi. Dakle, policija, koliko ja znam, a ja nemam saznanja da se radi o meni. Za podizanje kaznene prijave predsjednica optužuje ravnatelja KBC-a Rijeka. A to je ravnatelj Ružić, njega pitajte. Možda on nešto zna o prijavi. Pa ja sam se iznenadila, zvala me je u 6 sati popodne utorak novinar na HTV-a doma. I govori, recite mi, ja bih čujte, otkud vam ta informacija, dobila sam iz Novog lista. Radmila Čahut-Jurišić tvrdi kako ravnatelj KBC-a nije jedini koji radi protiv nje. A jedini koji je mogao podnijeti tu kaznenu prijavu je ravnatelj Ružić pod palicom normalno Željka Plazunića koji je još uvijek prisutan u KBC-u iako je izbačen iz zdravstva i operativca Željka Bakovića, šofera koji vodi obnovu nove bolnice. Ne znam zbog čega se moje ime stavlja u kontekste kaznene prijave, jer nisam napravila ništa od toga što se u prijavi spominje, kazala je Radmila Čahut-Jurišić. Sara Pešut, članica kickboxing kluba Sušak, Petar Klovar, član ronilačkog kluba Ocean, kuglačice Mlake te atletičari Kvarnera. Proglašeni su najboljim sportašima grada Rijeke u izboru Riječkog sportskog saveza za prošlu godinu. Dvostruka prvakinja Hrvatske u kickboksingu Sara Pešut, koja od prošle godine ima i europsku broncu, te svjetski prvak u ronjenju na dah koji obara sve rekorde Petar Klovar, proglašeni su najboljim sportašima grada Rijeke u prošloj godini. Prošla godina je bila stvarno super, to je vrhunac moje neke karijere. I ovo priznanje puno znači. Nastavili smo trenirati dalje, sada uskoro za mjesec dana idemo u toplije krajeve, u Dominiku. I tako, vidjet ćemo Kuba, Havaj, di god stignemo i pripremamo se dalje, ronimo dublje. Najuspješnija ženska ekipa je kuglački klub Mlaka, a muška atletski klub Kvarner. Očito je 2022. bila uspješna, osvojili smo 2 ekipna naslova prvaka i evo, sretni smo jako zbog toga. Među najboljim mladim sportašima Rijeke svoje mjesto pronašli su bočar Vargona Ivana Činović i kuglačica Mlake Venesa Bogdanović, dok su vaterpolisti Primorja brončani na prvenstvu i u Kupu Hrvatske, te košarkašice FSV-a vice prvakinje Hrvatske proglašeni najboljim ekipama. Mislim da se imamo čime ponositi. Jako puno je uspješnih sportaša koji naravno dolaze iz naših klubova. Mnogo je tu truda, entuzijazma, treninga i onoga što se ne vidi na prvu. Ja zaista svima od srca čestitam. Posebna nagrada za sportskog djelatnika grada Rijeke za dugogodišnji doprinos u sportu uručena je Zlatku Pasariću i obitelji pokojnog Florija Burburana. Ja mogu samo reći da sam iznimno ponosan, ja i moja obitelj, koja uz mene da se Riječki sportski savez, da se grad Rijeka, građani Rijeke da su se sjetili moga tate Florija Burburana ovom nagradom za životno djelo, u stvari jedna nagrada za sve ono što je on stvarao, sve ono što je on radio. Treba se zahvaliti svim sportskim djelatnicima, svim trenerima, svim roditeljima koji podupiru tu djecu, koja su izuzetni sportaši, a znamo da sport život znači i zdravlje. Sinoć je u Hrvatskom kulturnom domu na Sušaku nagrađeno ukupno 46 sportaša, sportskih djelatnika i klubova. Nogometaši Rijeke opet putuju, prvi put ove godine u Zagreb, gdje ih u Kranjčevićevoj ulici dočekuje Lokomotiva. Riječ je o susjedskom derbiju, barem na ljestvici, na kojoj obje momčadi imaju 25 bodova. Rijeka Lokomotiva 1-1. Ove sezone tako izgledaju međusobni susreti dviju momčadi, a u subotu je na rasporedu treći okršaj. Pa evo, igramo s jednom ekipom koja je u lijepom nizu, imaju 2 pobjede za redom. Mi smo isto jednom lijepom nizu, imamo 3 pobjede, tako da očekujem jednu otvorenu utakmicu sa nadigravanjem, zato što je Lokomotiva takva ekipa koja
koja se voli nadigravati, puno mladih igrača. Puno je sličnosti između dvije momčadi, to pokazuje i ljestvica. Rijeka i Lokomotiva imaju jednak broj bodova, poraza, pobjeda i neriješenih rezultata. A kako bi Rijeka povela u tom nadmetanju, trener je pripremio standardnu momčad. Ekipa koja pobjeđuje, jako teško je meni sad tu nešto promijeniti. S obzirom da su prošli od početka pripreme sve, ja malo držim do toga, do te standardnosti, ali svi oni imaju svoju ulogu u momčadi i nažalost ne može krenuti 15. Ja moram se odrezati za 11, ali je jako važno kad oni ulaze, jer sada uz ovo pravilo 5 zamjena vi možete doslovce pola momčadi promijeniti. Jako je važno kako oni reagiraju i oni većinom rješavaju utakmicu. A dobra je vijest da nitko ne odlazi s Rujevice, barem za sada. Prijelazni rok je gotov. Hvala Bogu da je završio prelazni rok, da možemo svi još više koncentrirati na posao koji je pred nama. Nije lako, pogotovo mladim igračima, kad je zanimanje veliko za njih. To je, moram reći, svima nama na ponos u klubu, zato što je netko prepoznao da se radi kvalitetno, da imate dobre igrače za dalje, za inozemstvo, za neki veći klub u Hrvatskoj. Zadovoljan sam kako smo napravili prazni rok. Mi smo trenutno doveli sve što smo nekako željeli. Utakmica između Lokomotive i Rijeke u Zagrebu počinje u subotu u 17 sati i 10 minuta. A u subotu igra i Orijent, i to doma na Krimeji. U goste im dolazi Croatia Zmijavci. Novi Orijent s novim trenerom, povratnikom Faustom Udičinom i 4 nova igrača. U subotu na Krimeji od 14.30 igra prvu utakmicu nastavka prvoligaške sezone protiv Croatie iz Zmijavaca. Ali jednu je službeno već odigrao, za ostalu jesensku u Dugopolju. Na stadionu Hrvatskih vitezova Crveni su igrali vrlo dobro i remizirali 1-1. Strijelac je bio Marijan Jukičić. Pripreme su odrađene dosta kvalitetno, dosta dobro. Ispunili smo ono što smo bili zacrtali na početku priprema. Igrači su savjesno radili, pokazali su izrazitu želju i motiv da što spremni uđu u prvenstvo. U subotu otvaramo pred našom publikom, nakon što smo odigrali, ajmo reći korektnu, vrlo solidnu utakmicu u Dugopolju, gdje uz malo više koncentracije u završnici susreta smo mogli uzeti 3 boda. Nismo uzeli 3 boda, sad ćemo pokušati to ispraviti pred domaćom publikom. Pred nama dolazi protivnik iz Zmijavaca koji se pojačio u polusezoni. Imaju dosta iskusnu ekipu sa puno igrača koji imaju prvoligaški pedigre, tako da očekuje nas još jedna teška utakmica, ali moramo znati da sve utakmice u našem rangu natjecanja su zahtjevne, odlučuju detalji i nadam se da ćemo isprovocirati loptu, odnosno da ćemo provocirati da ti detalji budu na našoj strani, da uz dobru igru potvrdimo dobar ulazak u prvenstvu sa bodovima. Utakmicu protiv Croatie najavljuje i dopredsjednik, jedno od najvećih imena koje je Orijent ikad imao, Marinko Koljanin. Prekrasno se vrijeme najavljuje, nakon novih hladnoća, želimo da navijači dođu, da gledatelji su vola željni nogometa nakon ove dugačke pauze i mislim da je Croatia Zmijavci tako jedan vrlo iskusna momčad. Vežu nas divne uspomene, smo lani onu tešku utakmicu pobjedili u Zmijavcima i volio bih da to još jednom potvrdimo. Sa novom pobjedom mi bi se definitivno u zadnje 4 kola imali priliku da ostanemo među prvih 6, a to mjesto obećava jednu utakmicu više na Krimeji u završnici prvenstva. Ozljeđenih nema, a na silno veselje svih u klubu prve minute nakon ozljede u Dugopolju odigrao Andro Švrljuga. Iskusnik se vratio nakon gotovo 5 mjeseci. Borac, vođa i zajamčeno pojačanje. Prošlo je 4,5-5 mjeseci od moje zadnje utakmice i sigurno da se veselim, premda još ta ozljeda nije kako treba, ali evo ja sam tu sa ekipom i to mi je nekako najvažnije i najdraže. Tako da sad očekujem da će biti svakim danom sve bolje kako ja, tako i ekipa i sve oko toga. U zimskom prijelaznom roku otišli su Milinović, Šarković, Dujmović i Džibrila, a došli Babukar Fal, Franjo Lazar, Mohamed Tanjić i iz Rijeke Dominik Sinčić. Vraća nam se Orijent na Krimeju u službenim utakmicama. Prva liga, subota, 14 sati i 30 minuta. Orijent, Croatia, Zmijavci. Crveni su opet na svom sušaku, na kojem ih svi zajedno, kao i uvijek, guramo Vavek naprvo.
I za kraj dnevnika upoznajte osmogodišnjeg Serožina. Teži tonu i pol, poslušan je i miran. On je najveći istarski boškarin. Od malih nogu s boškarinima se druži Mario Udovičić, a na njegovoj farmi trenutno ima 20 boškarina. Serožin, koji je ujedno najveći istarski boškarin, njegov je najbolji prijatelj. 84-godišnji Mario Udovičić u zaseoku Gospodi između Radetića i Kringe čuva višegodišnjeg rekordera brojnih smotri, najtežeg i ponajljepšeg vola Istre. Mamo se i na pašin, mojte vi, ja sad kad bude četvrti, peti mjesec, ja ga vržem na paši, on stoji na paši skroz. On nije da je to tovljen. To on se šeće, evo, kao četvrti, ja ću ga pustiti, to priješe kao jarac. Ne, on je lak. Ljudi govore da kako tako težak, može njemu je svejedno. Ja kad pustim one druge dva mlade, on ih baca od sebe kao bez problema. U Istri ima oko 80 uzgajivača i 2300 grla boškarina. Boškarin je još uvijek ugrožena vrsta, a za nekoliko godina kada bi se došlo do 6000 grla, onda bi se izašlo iz zone ugroza. Koliko ja vidim, u Istri nema više uzgajivača, jer mladi ljudi ne to prihvate. Jer nije rehabilitativno, kao bih rekao, nije održljivo. Jer ja bih morao, taj čovjek i bi mogao, moj sin je bio proba, ja sam bio operiran za bruh, pa sam bio doma, došao je to ten, ali se plaća, obaveze se skupo, više smo gubili nego dobivali. U studenom prošle godine je meso istarskog goveda boškarina dobilo europsku oznaku izvornosti. To je kruna svih napora koji se poduzimaju posljednjih godina u zaštiti ove vrste. Ta oznaka donosi više benefita, kako za uzgajivače, tako i za širu zajednicu. Spriječit će se nelegalna trgovina i šverc, znati će se točno podrijetlo mesa, te stječi bolji plasman i lakšu prodaju na velikom tržištu Europske unije. Toliko za večeras. Hvala što ste bili s nama. Vidimo se sutra. Doviđenja.